Od nas, vladike Petra, blagorodnomu gospodinu gubernatoru, blagorodnoj gospodi Serdaru i Knezu i pročim glavarom i starješinam i svijema njegušima pozdrav. Eto vidite što učiniše lupeži i zli ljudi kako zatvoriše pazare svemu narodu da siromah živjeti ne može, pak čujem da neki rade još višu smutnju i nesreću za sebe i za cijeli narod učiniti, namjesto toga što bi radili, kako će zle ljudi kastigati i povratiti crkovno zvono i ostalo što gospodin od cirkula kapita nište i kako će pazar otvoriti susjedski mir i tišinu s državom, će Kraljevskom, tvrdo i nepokolebimo držati. Ja sam za to zvono, s kojega je sad pazar zatvoren, sočbinu obećava, uzdajući se da će kulugđije skočiti da lupeža globe i kastigaju i da zvono vrate zašto je sramota svemu narodu, što se u Crnom goru nahode, takvi bezbožni i bezakoni zlodjeji, koji crkve Božje razbijaju i crkovna zvone i ostalo kradu, a su više što oni to čine u državu jednog silnog i velikoga cara i svijeh nas u nemilost carsku podlažu. I da su me Kulugđe poslušali, kako sam ja njima govorio, pošto mi je gospodin kapitan od cirkula Lupeža kaza, Pak da su pošli u cuce i činili zvono povratit, ne bi danas pazari zatvoreni bili i ne bi se narod žalostan natrag povraća, nemogući na pazar pristupiti ni kaplje vina za punje krstnomu imenu kupiti. No ja zaludu svakoga molim za sve ono što se mene čini da bi bolje i koristnije bilo svemu narodu, negoli samovoljstvo zlijeh i bezbožnijih ljudih. Ja znam da me poslušat nećete ni vi ni ostali, no za ispunite moju dužnost, kako sam vas da ispunja, ja vas i sve katunjane molim i silnijem bogom vsedržiteljem u tri puta i u trista puta zaklinjam da se prođete od svake misli koje bi imali ikakvu malu ili veliku smutnju s podložnicima Česarokraljevskijema učinit i da radite kako biste mogli pazare otvoriti bez kojih živjeti ne možete.» Suviše vas molim da i ovo promislite, hoćete li moći na svake strane u trgovine hoditi, ako kuluk i slogu nećete držati. I ovo vam pišem i od ovoga pisma ostavljam pri sebe kopiju, ako vi se što od vašega samovojstva dogodi da mi ne možete reći, jer vi nijesam pisa i molio da s mirom stojite i da u svojemu dobro radite, jer bo ja znam što može vaše samovoljstvo učiniti, od kojega se pred Bogom i pred narodom odričem i ostajem vaš dobroželatelj i sluga. Na Cetinje, Julija 22. 1828. Vladika Petar.